mislim da smo svi ovdje. Dobar vam dan, dobrodošli na svečano potpisivanje ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava za projekte koji se financiraju iz kohezijskog fonda u financijskom razdoblju 2014-2020. Izgradnje reciklažnog dvorišta Ritipa. Potpisnici ugovora su ministar zaštite okoliša i energetike, gospodin Tomislav Čolić, kojeg ovog prigodom pozdravljam, dobro nam došli u Đakovo, ministre. Direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji, evo, gospodin Dubravko Ponoš, dobro nam došli također. Te gradonačelnik grada Đakova, gospodin Marin Mandarić, kojemu je dom dajem kući. Poštovani gospodine ministre, gospodine direktore, zamjeniče župana, predstavnici medija koji su došli danas popratiti djelo svečano potpisivanje ugovora, sve vas srdačno pozdravljam ovdje u maloj vijećnici u gradu Đakovu. Nakon što smo, čini mi se, prošle godine i ljeto potpisali ugovor za sufinanciranje prvog reciklažnog dvorišta, evo, zadovoljstvo je danas ćemo potpisati zapravo ugovor za sufinanciranje izgradnje i drugog reciklažnog dvorišta ovdje u gradu Đakovu. Nakon što je ono bude izrađeno, zatvorit ćemo zapravo taj investicijski ciklus oko izgradnje reciklažnog dvorišta i potpuno se uskladiti i sa strategijom gospodarenja otpadom. Prvo reciklažno dvorište, od neke istih dimenzije, istih gabarita, napravljeno je u samom naselju u gradu Đakovu. Zadnja oprema se još montira i vrlo uskoro očekujemo zapravo da će se upustiti u funkciju. Ovo je reciklažno dvorište drugo, za koje danas napisujemo ugovor o sufinanciranju. Izgradit će se na lokaciji postojeće naše deponije otpada Kritika, nešto će biti veće za više vrsta, za primiti više vrsta otpada. Ukupna vrijednost investicije oko 3 milijuna 600 tisuća kuna, od čega će oko 3 milijuna kuna biti financirano sredstvima fonda, a oko 600 tisuća kuna grad Đakovo svoje vlastiti. Ono još što nas očekuje da smo se u potpunosti uskladili sa strategijom gospodarenja otpadom, to je nabava dvaju modernih reciklažnih dvorišta, za što ja mogu izvijestiti da zapravo pred kraj nam je nekako došla i faza pripreme same dokumentacije za provođenje postupka nabave i ono što još očekujemo zapravo u suradnji sa fondom i ministarstvom, to je nabavka spremnika za bio otpad i onaj dio kompostera gdje još zapravo su poželjni mali upitnici i od imali smo zapravo u potpunosti bili spremni da dosegnemo one zadane ciljeve odvajanja otpada. Grad Đakovo je u svom proračunu izdvojio, predvidio dovoljno sredstava, znamo da to i mi moramo nešto zapravo platiti, većinom, hvala Bogu, financira se ili EU novcima ili nacionalnim sredstvima i evo, daćemo zapravo sve od sebe u periodu koji je pred nama, neću godinama, reći mjesecima koji su pred nama, da što prije taj posao završimo i da možemo se danas sutra pohvaliti da smo dosegli one postotke tražene što se tiče razvrstavanja. Još jednom, evo, zahvaljujem i čestitam svima koji su iz naše strane sudjelovali u provedbi ovoga projekta i veselim se budućim sličnim ovakvim sastancima. Hvala. Hvala gradonačelniku, s nama je danas i zamjenik župana Osječko-baranjske županije, gospodin Petar Lagatar, kojeg također molim da mi se obrati. Hvala, Mirta. Naravno, iskoristiti trenutak, pozdraviti ponovno gospodina ministra i direktora fonda, našeg gradonačelnika, koji je danas, da se ovdje rekao, u cjelodnevnom radnom posjetu, vrlo pozornosno i učinkovito u Osječko-baranjskoj županiji. I evo, nakon obavljenog posta prijema u gradu Osijeku, gdje je dočekao i župan naše županije, gospodin Ivan Anušić, koji je imala i čast i zadovoljstvo u tome ministre što je ovdje rođen i Đakovčan ovdje uz gradonačelnika, znači i po toj osnovi mislim slučajno, nego evo u ovom svečanom trenutku potpisivanja ugovora koji je, kao što je rekao gradonačelnik, u odnosu na poslove i aktivnosti koje su je pred nama, vjerojatno je ovaj tek jedan. Hvala vam lijepa, zbog sveukupnog današnjeg doprinosa razvoju ove komunalne i održavanja komunalne strukture Osječko-baranjske županije, a evo sa posebnim osvrtom na ovo što smo danas pričali u gradu Đakovu. Hvala vam lijepa. Hvala lijepo gospodinu Lagatelju. Ja molim direktora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, gospodina Dubravka Ponoša za nekoliko prigodnih riječi. Svi mi je zadovoljstvo što smo mogli pozdraviti danas ovdje ispred Fonda za zaštitu okoliša. Mi smo danas
to nije ne samo našom zaslugom, nego i zbog vaše ambicije da izradite reciklažna dvorišta. Reciklažna dvorišta su izuzetno važan segment ukupnog sustava upravljanja otpadom i bez njih zapravo čitav sustav ne može funkcionirati. Ono što je kod njih bitno naglasiti je da će ona funkcionirati samo u slučaju da uložimo u edukaciju naših građana. Dakle, građane treba upoznati sa načinom funkcioniranja i sa svrhom reciklažnog dvorišta i sa koristima koje ona mogu donijeti. I to je jedini način da ta reciklažna dvorišta onda ne budu samo građevine na polju, već da budu jedan važan segment naših života i da ih maksimalno iskoristimo. Ono što je za kraj naglasio, uvijek ponavljam, tiče se same provedbe projekta. Dakle, do ove faze ste došli pokazujući i znanje i energiju da projekt dovedete u ovu fazu. Nastavak projekta također nije nimalo bezuzdan, dakle, molim vas da u tom dijelu nastavite u ovom kvalitetnom izdanju kako ste imali do sada, kako ne bismo imali nikakve korekcije, kako novac koji je osiguran za ovaj projekt bude iskorišten do kraja. Vjerujem da imate i znanje i energiju, da ćete zajedno sa nama izvesti ovaj projekt do kraja, da neće biti nikakvih problema, nikakvih grešaka i da će ovaj projekt biti upravo pokazni i primjer kako se projekt vodi od početka, od projektiranja do same realizacije i da ćemo u nekom trenutku biti sretni što možemo koristiti taj objekt i što je taj objekt prosto sastavni dio ukupno sustav upravljanja. Hvala vam lijepo, a sada molim i ministra zaštite okoliša i energetike, gospodina Tomislava Ćorića, da vam sada. Evo, hvala vam lijepo, prije svega zahvaljujem se gradonačelniku na gostoprimstvu danas ovdje u Đakovu, doista Osječko-baranjska županija današnjeg dana naravno iskoračuje u smjeru za okruženja učinkovitog sustava gospodarenja otpadom i zbog toga smo mi u Ministarstvu zaštite okoliša i energetike posebno radosti. Dakle, financiranje reciklažnih dvorišta i izgradnja novih reciklažnih dvorišta na području cijele Republike Hrvatske za godinu i pol dana doista su uzeli maha. I to radi jer je riječ, kao što je rekao i gospodin gradonačelnik, ali isto tako i direktor fonda, riječ je o jednom vrlo bitnom segmentu infrastrukture za učinkovito gospodarenje otpadom. I u tom kontekstu radimo da danas imamo priliku potpisati ovaj ugovor. Grad Đakovo je i svojim dosadašnjim aktivnostima pokazao da kako misli kako i na koji način doskočiti izazovima koji su pred nas sve postavljeni, prije svega u kontekstu ciljeva koje smo preuzeli do kraja 2020. godine. I u tom smislu veselina činjenica da ćemo ovih današnjih dana još jednom se, odnosno još ćemo se malo približiti ciljima. Svakako želim naglasiti da je Republika Hrvatska za kraj 2020. godine preuzela obvezu obveze prikupljanja 50% ukupnog otpada. To je cilj koji je vrlo ambiciozan i u kontekstu realizacije tog cilja potrebno je doista postići sinergijski učinak i suradnju svih zainteresiranih strana. Ministarstvo zaštite okoliša i energetike koji preuzima odgovornost vođenja politike, fonda koji je tu provedbeno tijelo razine 2 jednako bitan, ali isto tako i ostalih dionika i zbog toga smo sretni što je suradnja s jedinicama lokalne samouprave u ovom konkretnom slučaju s vama, odnosno sa županijom, isto tako, na vrlo zavidnoj razini. Vjerujem da ćete se složiti s činjenicom da sve toga ne bi bilo, odnosno da je cjelokupni taj posao zapravo potpuno izlišan, da nema naših građana. Dakle, upravo naši građani su najvažniji dionici ovog procesa. I zato se veselim činjenici da na području Osječko-baranjske županije čitav niz jedinica lokalne samouprave je pristupio i informativnim, odnosno edukativnim aktivnostima vis-a-vis informiranja građana o potrebi i važnosti kako odvojeno prikupljanje, tako uopće izgleda tog našeg cjelokupnog sustava učinkovitog gospodarenja. Dakle, vama gradonačelniče i vašem timu još jednom prije svega čestitka na uspješno dovršenom poslu što se tiče dokumentacije. Sad je drugi dio posla, to je izgradnja reciklažnog dvorišta. Siguran sam da ćemo u relativno kratkom vremenskom roku to dvorište imati učinkovito, dakle, u funkciji i da će građani Đakova konačno, jel, u području koje je zapravo ono predviđeno, moći odvajati i na taj način dotimjeti s tim našim zavodnicima. Hvala lijepo, ćemo se. Hvala lijepo ministru, sad ćemo pristupiti potpisivanju.